ako se možemo vratiti na ovu priču o državnom odvjetništvu, zašto je bilo važno da telefonski nazovete glavnu državnu odvjetnicu? Vi imate dovoljno alata u svojim rukama, uključujući javni nastup, uključujući press konferencije, da branite državno odvjetništvo, njihov rad, da kažete da su takvi napadi na njih nedopustivi, da je to pritisak na državno odvjetništvo. Mislim, Svjesni ste valjda toga da vi u Saboru imate većinu, kao što to oporba ističe, da potvrđujete državnu odvjetnicu, da krojite državni proračun i da je utoliko vaša odgovornost veća. Da biste se možda trebali... Što hoćete reći? Da, predsjednik vlade ne može nazvati glavnu državnu odvjetnicu, to želite reći. Ne, pitam vas, je li to nužno? Pa to je logika, to je logika ovog ruskog čovjeka na Pantovčaku, hoću vam reći. Normalno je da ako imate situaciju da neko mjesec dana huška DORH i policiju na saborskog zastupnika i na ministra u vladi i da DORH na to šuti. Niko ništa ne reagira. A 2020. u roku 24 sata reagira na blagu ocjenu koju ja dam, onda se pitam, oprostite, da li pratite što ovo izgovara? To je sve. Signal, pratite što ovo izgovara. Radi pritisak na vas, ne radi pritisak na mene, ne radi pritisak na medije, radi pritisak na tijela progona. Pa kakav je to način? Gdje to ima? Di ste vi to čuli? U kojoj državi ste čuli da predsjednik države tjera državno odvjetništvo neke zemlje da hapsi ministra i saborskog zastupnika? Nađite mi primjer, evo vi znate jezike, vi ste sigurno vješti na internetu, komparativno pronaćite i moram vas gdje to ima. Kakva je to praksa, da oni o tome nisu ništa rekli? To je poanta. Kako ću to reći? Što bi trebalo? Sada. Da, ali ja sam odgovoran. I ono što kažem njoj, ako to kažem u javnost, ne udbaškom metodom, nego transparentnošću predsjednika vlade, koji cijelo vrijeme pazi i poštuje neovisnost i rada državnog odvjetništva i rada pravosuđa. To je poanta.